Stiže grijanje koje će nam ohladiti džepove, rekao je Bubalo. HEP je smatra uštede u poslovanju trebao pronaći na drugim stavkama, u racionalizaciji troškova i poslovanja, a nikako ne preko leđa građana, pogotovo stoga što je u prošloj godini iskazao konsolidirano dobit od 100 milijuna eura. Novi zakon je donesen 19. listopada koji oduzima mogućnost jedinicama lokalne uprave da arbitriraju. HERA i vlada su zauzeli stav kakav jesu, a to bi značilo da za kućanstva iznos se povećava za 30%, za industriju 31% i za toplu vodu 107%. Smatramo to neopravdanim, smatramo da ova vlada nije socijalno osjetljiva i smatramo da je to jedan dodatni udar na i potrošače i na džep i za sve sustave. Samo zbog PDV-a grad Osijek je ove godine izgubio 6 milijuna kuna. Zbog podizanja cijena energenata, ali i smanjenja decentraliziranih sredstava, postoji opasnost kako će se brojka podići i do čak 20 milijuna kuna neplaniranog manjka. Svakodnevno sve veća centralizacija dovodi da ne samo grad Osijek, nego i sve jedinice lokalne uprave u Hrvatskoj sve će teže funkcionirati i bojim se da krajem iduće godine osnovne škole, ali neke druge ustanove, ulazit će u probleme i ulazit u blokade. Kad govorimo primjerice o materijalnim financijskim troškovima iz decentralizacije, 2010. iznos je bio 14 milijuna 286, 2011. 13 milijuna 486, 2012. 13 230, 2013. plan je 11 milijuna 754. Tu vidite da su HDZ-ova vlada i SDP-ova vlada iste, da jedna i druga režu tamo gdje ne bi trebalo rezati, upravo to na školskoj djeci, na školama. Smatram da tu više ne postoje unutarnjih rezervi za racionalizaciju. Zbog svega vrlo je upitno hoće li se grad uključiti u najavljeni projekt energetske učinkovitosti obnova pročelja škola u gradu, rekao je Bubalo. Pozvao je resornog ministra da se napokon počne baviti školstvom i njegovim problemima.